Hrvatski ovčari koji su došli sa svojim vlasnicima, a svi su članovi kluba Hrvatski ovčar Zagreb. Ana Pavlović, Sandra Pavlović i Maša Srebrić ispričat će nam što ima novoga u klubu i što se to priprema. Pa evo, po prvi puta od kad klub postoji, klub Hrvatski ovčar Zagreb organizira jednu službenu agility utakmicu u suradnji sa našim matičnim klubom u kojem inače treniramo agility, KOSP Zagreb. Utakmica će se održavati u malonogometnoj dvorani Elipso na Savici Šanci, znači dvorana koja do sada nikad nije bila namijenjena za tako nešto. Oni su nam tamo baš onak velikog srca otvorili svoja vrata, pa i mi onda pozivamo goste da tamo dođu i isto tako nas pogledaju što radimo. Koliko brojite članova u klubu? Pa klub ima relativno malo članova, nas je sve skupa oko 15, međutim baš onako aktivnih ljudi je do 10, recimo to tako, koji se bavimo kinološkim sportovima, ostali članovi se više bave izložbama, uzgojem i tako, nemaju tih sportskih interesa. Želja vam je, vjerujemo, promovirati pasminu. Tako je, to je i po statutu nam osnovna uloga, znači razvoj i promocija pasmine Hrvatski ovčar. Zbog toga i već evo organizirali smo 2 puta naše radno prvenstvo koje ima uspjeh, očit uspjeh, jer sve više ljudi u svijetu uzima hrvatske ovčare, što za ovčarenje, što za agility, frisbee i ostale sportove. Pa tako ćemo i ove godine u 11. mjesecu organizirati naše 3. radno prvenstvo, pa je ujedno i onda ova utakmica, agility utakmica, uvod u cijelu tu priču oko radnog prvenstva hrvatskih ovčara. Dakle, ovo je službeno natjecanje i sve se boduje. Sve se boduje, sve se vodi, rezultati se upisuju u radne knjižice, znači sve baš kao pravo natjecanje bilo koji agility klub da ga organizira. A vjerujemo da postignuti rezultati vesele vlasnike. Ana, saznajemo da ti za sebe već imaš velikih uspjeha kad govorimo o rezultatima. Pa, znači, bilo je to lijepo iskustvo, znači, postala sam juniorska europska prvakinja u Švicarskoj. Natjecala sam se i sa Nalom i sa Berdom. Oba dvije su bile jako dobre, staze su bile dobre, društvo izvrsno, suci jako izvrsni. A kakva je bila konkurencija? Pa konkurencija je bila dosta jaka, bilo je dosta dobrih vodiča i pasa, brzih pasa, a i također, mislim, nije bilo malo, ipak je to veće natjecanje, pa onda. I hrvatski ovčar je bio najuspješniji? Pa, da. Na tom evropskom prvenstvu bilo je zanimljivo, znači tada je Ana prvi put nastupila uopće kao jedan junior iz Hrvatske, znači nikad Hrvatska do sad juniora nije slala na evropsko prvenstvo. Općenito u agilitiju sve više border collie preuzimaju tu ulogu psa jer su brzi, podatni, daju se učiti. Međutim, evo ona je natjecala se sa 2 hrvatska ovčara, sa jednim je postala prvakinja Europe, sa drugim je bila druga. Svi su bili oduševljeni, znači to je u kategoriji medium su one nastupile. I svi su bili iznenađeni i to je tako, jako smo ponosni. I moram priznati, ja kao roditelj i KOSP Zagreb, klub Hrvatski ovčar pogotovo, to nam je nešto najveće što se je do sada desilo. A vjerujemo i to da će svi koji vole agility razmisliti o pasmini i možda se odluče za hrvatskog ovčara. Da, mogu reći da ljudi sve više biraju hrvatskog ovčara kao opciju za bavljenjem agilitijom. Mašo, i vi se natječete sa svojim psom? Tako, ja se natječem sa svojom Lili. Ona je isto stare 3 godine, a isto se bavi agilitijem i to je zapravo jedina kinološka disciplina s kojom se s njom bavim. Uspješna je u svom radu? Nekad znamo biti prvi, nekad se znamo diskvalificirati i ima svega. Ali treba se redovno pripremati i održavati kondiciju? Treba trenirati. Mi treniramo minimalno 2 puta tjedno u večernjim terminima u klubu KOSP i skoro svaki vikend dok je sezona, skoro svaki vikend idemo na natjecanja. Prošle godine smo zapravo išli čak na europsko prvenstvo u Belgiju. Kakvi su daljnji planovi? Pa evo, daljnji planovi su sada pripreme za ovu sezonu. Nadamo se opet da ćemo se uspjeti kvalificirati i na europsko prvenstvo. Nada i želja nam je velika da ove godine kao tim hrvatskih ovčara odemo i na svjetsko prvenstvo. Moramo skupljati bodove tokom kvalifikacijskih utrka. Evo, vjerujem da će i na vašem natjecanju biti uspješni kao i do sada. Pa hoće, evo, mi se nadamo isto tako da će ju i hrvatski ovčari i svi ostali natjecatelji iz Hrvatske i naši gosti pokazati sve što su ovih godina radili. Mi smo naše natjecanje, pošto evo
vidi se koliko su tihi hrvatski ovčari, stvarno su poznati po tome, nazvali ovako jednim zgodnim imenom Dajmo da laju. Tako da Tamo imaju priliku puno lajati. imaju jel? priliku puno lajati. Evo, vjerujemo da će biti i uspješni, osim što će moći i lajati. Tako je. Hvala vam lijepo na sudjelovanju u emisiji. Hvala vama. A sada je na redu naša veterinarska ambulanta.